Dobar dan, dragi učenici. Moje ime je Ivana Plazonić i danas ćemo na satu Politika i gospodarstva govoriti o ljudskim pravima. Za današnji sat potreban vam je udžbenik, bilježnica i olovka te pristup internetu. Ovu lekciju uvijek možete zaustaviti i ponovno pokrenuti. Prilikom rješavanja zadataka zaustavite lekciju, a kada zadatak riješite, ponovno nastavite dalje. Dragi učenici, na samom početku našeg današnjeg susreta pozivam vas da poslušate pjesmu grupe U2 koja se nalazi na poveznici. Nakon što ste poslušali pjesmu, pokušajte pronaći informacije o događaju o kojem pjesma govori. Mala pomoć. Naime, pjesma je nastala nakon jednog krvavog događaja jedne nedjelje 1972. godine, kada su se na ulicama jednog sjeverno-irskog grada sukobili lokalni stanovnici sa represivnim snagama britanske vojske i policije. Tom prilikom je smrtno stradalo 13 osoba, mnogi ljudi su završili po bolnicama, mnogi ljudi su proganjani i završili u zatvorima. U stvari, ona bit o čemu ova pjesma govori, ona govori o ljudskim pravima. Odnosno, govori o tome kako su naša ljudska prava, koja su urođena i koja su neotuđiva, nažalost često bila izbrisana. Naime, samim tim što se rađamo, odnosno samim svojim postojanjem, mi posjedujemo naša prava i ništa, apsolutno ništa ne trebamo učiniti da bismo ih zaslužili. Također, nikako ili ništa nam ne može otuđiti naše prava, to jest ne postoji način kako bi se ljudska prava izgubila. Kada govorimo o povijesti ljudskih prava, možemo se osvrnuti na tri ishodišta ili tri korijena ideje ljudskih prava. Prvi korijen je filozofski, gdje je posebno značajna ili zanimljiva grčka filozofija u kojoj se javlja ideja da svi ljudi imaju jednaka, odnosno da imaju prirodna prava. U periodu srednjeg vijeka dominiraju religijski stavovi, no međutim ističe se ideja jednakosti ljudi, odnosno da su svi ljudi Božja djeca. Novovjekovno filozofsko razdoblje je posebno zanimljivo. Naime, tada se pojavljuju i liberalne ideje, prvenstveno kod engleskog teoretičara Johna Locke, koji dolazi sa tezom da svaki čovjek, bez obzira dakle, na svoje porijeklo, na svoj društveni položaj, ima pravo na život, slobodu i vlasništvo. Osim filozofskih korijena, povijest ljudskih prava možemo pratiti i u političkim korijenima u sklopu nacionalnih država. Naime, stvaranjem nacionalnih država stvara se ideja o pravima, odnosno ljudskim pravima državljana, odnosno pripadnika tih nacionalnih država. I treće su politički korijeni u međunarodnim institucijama. Tu se prvenstveno misli na Ujedinjene narode. Naime, nakon Drugog svjetskog rata i strahota koje je svijet prošao u prvoj polovici 20. stoljeća, Ujedinjeni narodi posežu za jednom novom dimenzijom, odnosno teže ka stvaranju univerzalnih ljudskih prava, dakle prava koja će biti prisutna u svim dijelovima svijeta. Često se u medijskom prostoru pojavljuju pojmovi poput ljudskih prava, političkih prava, prava državljanina, prava čovjeka i nekako proizlazi da su sve to sinonimi. No, međutim, mi smo malo prije naučili da su ljudska prava ili prava čovjeka temeljna prava koja pripadaju svakom čovjeku samom činjenicom njegovog postojanja. Također smo naučili da su ta prava neotuđiva i da ih imaju svi ljudi. Politička prava državljanina ili građanina utvrđuje država kao politička zajednica, a usmjerena su na slobodu djelovanja i udruživanja. Koja prava mi kao državljani Republike Hrvatske imamo, možemo spoznati ili možemo saznati tako što ćemo pročitati Ustav koji je temeljni zakon Republike Hrvatske. U bilježnici objasnite pojam ljudskih i građanskih prava na primjerima prema vlastitom izboru.
Na ovom slajdu nalazi se povijesni pregled dokumenata koji svaki na svoj način govore o zaštiti ljudskih prava. Magna Carta Libertatum je prvi dokument koji u stvari ograničava moć vladara. Naime, engleski kralj Ivan bez zemlje 1215. godine daje određene ustupke plemstvu i na taj način u stvari ograničava svoju moć. Zanimljivo je da i na tlu Hrvatske 1288. godine pojavljuje se Vinodolski zakonik koji uređuje odnose između vlastele i crkvenih vlasti s jedne strane, te ostalog puka, prije svega kmetova, s druge strane. Naime, svi ovi dokumenti, svaki na svoj način, progovaraju o zaštiti ljudskih prava, odnosno progovaraju o uređenju društvenih odnosa između onih segmenata unutar društva koji u svojim rukama imaju veću koncentraciju političke moći i onih koji tu koncentraciju nemaju ili je vrlo malo. Opća deklaracija o ljudskim pravima Ujedinjenih naroda iz 1949. godine je dokument koji u stvari objedinjuje sve ranije dokumente koji govore o ljudskim pravima, te poseže za univerzalnom kategorijom općih ljudskih prava i sloboda, te iznosi načela njihove zaštite. 1990. godine u Parizu se potpisuje Pariška konvencija za novu Evropu, gdje zemlje potpisnice žele izgraditi Evropu koja počiva na poštivanju i unapređivanju ljudskih prava, na njihovoj zaštiti te na poštivanju svih demokratskih vrednota. Nakon što u udžbeniku pročitate dio koji se odnosi na povijesne dokumente, zapišite najvažnije spoznaje u svoju bilježnicu. Da bismo lakše razumjeli cijelu koncepciju ljudskih prava, ona su podijeljena u tri generacije. Prva generacija su osobna i politička prava. Osobna prava su ona jezgra svih ostalih ljudskih prava, to su prava na život, pravo na sigurnost, na slobodu, na privatno vlasništvo. Politička prava se povezuju s nastankom demokracija i ona omogućavaju aktivnu slobodu, to jest mogućnost aktivnog sudjelovanja građana u političkom životu. Te se stoga tu ubrajaju recimo prava, biračka prava, pravo na slobodu mišljenja, okupljanja, pravo na slobodu vjeroispovijesti, pravo na slobodu izražavanja, odnosno slobodu medija. Druga generacija ljudskih prava su gospodarska, socijalna i kulturna prava, dakle prava koja omogućavaju svima da poprave svoj ekonomski i socijalni položaj. U ova prava se ubraja pravo na rad, pravo na obrazovanje, pravo na socijalnu i zdravstvenu zaštitu, pravo na prikladan životni standard. I na kraju treća generacija, to su informacijska i ekološka prava. Prava koja nastaju kao reakcija na suvremene globalne probleme i potrebe. Tu se prije svega misli na ekološka prava, zatim na kulturna prava, te prava na razvoj, kako kulturni, tako i politički i ekonomski. Republika Hrvatska izgradila je suvremeni ustavno-pravni model zaštite ljudskih prava. Prema članku 14. Ustava Republike Hrvatske, svatko u Republici Hrvatskoj ima prava i slobode neovisno o njegovoj rasi, boji kože, spolu, jeziku, vjeri, političkom ili drugom uvjerenju, nacionalnom i socijalnom porijeklu, imovini, rođenju, naobrazbi, društvenom položaju ili drugim osobinama. Prema Ustavu Republike Hrvatske, svatko ima osobne slobode i prava, političke, gospodarske slobode i prava, socijalne, te prava nacionalnih manjina kao i ekološka prava. Ukoliko smatrate da neki pojedinac ili neka institucija krši vaša ustavom zagarantirana prava, možete se obratiti policiji, Uredu pučkog pravobranitelja, Ustavnom sudu ili međunarodnim nevladinim organizacijama. Dakle, ukoliko su naša prava ugrožena ili derogirana, imamo pravo zatražiti pomoć i zaštitu.
Pučki pravobranitelj je institucija koja se prvi put pojavljuje u Švedskoj u 19. stoljeću pod nazivom ombudsman. Kasnije se ta institucija širi diljem cijele Europe, a Hrvatska pučkog pravobranitelja dobiva 1993. godine. Funkcije pučkog pravobranitelja su prije svega nadzor poštivanja ljudskih prava. Posebice upozorava ukoliko dolazi do kršenja iz djelovanja državnih tijela ili tijela lokalne i područne samouprave. Pučkog pravobranitelja bira Sabor na razdoblje od 8 godina, a svake godine o svom radu pučki pravobranitelj podnosi izvješće Saboru. Pronađite i proučite posljednje izvješće pučke pravobraniteljice Republike Hrvatske. Na razini Europske unije postoji institucija Europskog pučkog pravobranitelja, odnosno Europskog ombudsmana, koji istražuje pritužbe o nepravilnostima i radu institucija i tijela Europske unije. Dakle, ukoliko mi kao građani Unije smatramo da su primjerice Europski parlament ili Europska komisija u svojim djelovanjima ugrozila naša ljudska prava, možemo se obratiti Uredu Europskog ombudsmana i tražiti zaštitu. Posjetite stranicu Europskog ombudsmana i saznajte koja prava i pravne zaštite imamo kao građani Europske unije. Na globalnoj razini ljudska prava štite Ujedinjeni narodi, dakle međunarodna organizacija sa sjedištem u New Yorku, a Republika Hrvatska je članica Ujedinjenih naroda od 1992. godine. Vijeće Europe je regionalna međuvladina organizacija sa sjedištem u Strasbourgu. Zemlje Europe ne moraju biti nužno članice Europske unije da bi mogle sudjelovati i u radu, odnosno biti članice Vijeća Europe. Vijeće Europe je osnovano 1949. godine, a Republika Hrvatska je članica Vijeća Europe od 1996. godine. Amnesty International je međunarodna nevladina organizacija sa sjedištem u Londonu. Osnovana je 1961. godine, a zauzima se za zabranu mučenja i ukidanja smrtne kazne. I pred sam kraj predlažem šalicu toplog čaja, kave ili kakaa i da odgovorom kroz ovih 8 pitanja riješite križaljku i na taj način ponovite današnju lekciju. Dragi učenici, evo nas do tablice samovrednovanja, iskrenim odgovorima vidjet ćete koliko znate, odnosno s čime se još trebate malo pozabaviti. I sat ne bi bio sat da nema domaće zadaće, pa ćete vi za domaću zadaću pročitati lekciju u udžbeniku, proučiti o čemu govori Opća deklaracija o ljudskim pravima, prisjetiti se koje su generacije ljudskih prava i što svaka od njih obuhvaća, te kako su uređena ljudska prava u Republici Hrvatskoj. To bi bilo sve od mene za danas. Čuvajte se, budite dobri i zdravi. Lijep pozdrav!